Većinom glasova vječnika Županijske skupštine usvojen je proračun Varaždinske županije za 2021. godinu na razini od 290,6 milijuna kuna, koji je za 2,1% veći od proračuna za 2020. godinu. Višak prihoda prethodnog razdoblja planiran u 2021. godini u iznos od 33,1 milijun kuna glavni je razlog povećanja u odnosu na prethodne godine. Ovaj višak prihoda planiran je s osnove naplate potraživanja po svim sporovima s ministarstvom znanosti i obrazovanja u predmetu najamnine za školske objekte izgrađene po JPP modelu u 2020. godini, a što nije bilo planirano proračunom za ovu godinu. Prijedlogom proračuna za 2021. godinu predviđeni su primici u iznosu od 15 milijuna 680 tisuća kuna s osnova dugoročnog zaduživanja županije za izgradnju i opremanje respiracijskog centra opće bolnice Varaždin, lokacija Klenovnik, u iznosu od ukupno 7 milijuna 680 tisuća kuna kroz dvije proračunske godine, te za uređenje zgrade vodotornja u iznosu od 6 milijuna kuna. Ujedno će se u 2021. godini povući i drugi dio kredita po dugoročnom zaduživanju za izgradnju i opremanje osnovne škole Martijanec u iznosu od 5 milijuna kuna. Župan Radimir Čačić istaknuo je kako je napravljen konzervativni proračun. Svi naši projekti idu dalje, svi projekti koje smo predvidjeli da se realiziraju u ove protekle 3,5 godine su realizirani. Veliki dio projekata je pred završetkom, preko 900 milijuna kuna dakle to je i daleko i danas i još uvijek najviše daleko najviše od svih županija u povlačenju europskog novca pred nama je početkom sljedeće godine već prihvaćenih projekata i financijski zatvorenih projekata koji počinju oba dva centra kompetentnosti. Pred nama je 130 milijuna kuna spinalnog centra, to su sve projekti koji počinju već uh, početkom sljedećeg godine, raspisuju se natječaji i uh, spinalni centar počinje realizacija, a uh, ugovori će biti za ove druge realizirane. Ukupno konsolidirani budžet je uh, milijardo i pol. Uh, izvorni uh, proračun će biti uh, isti uglavnom. Ne, više manje 80 milijuna, to je tad razlika 2,1 koju sam rekao. Decentralizirana sredstva imaju određeni rast, 4,7%, uh, je li takav uh, sa vladom dogovor i tako, tako je i predviđeno u vladinom budžetu, što mislimo da je korektno u danim uvjetima. Većinom glasova prihvaćena je odluka o odobravanju sklapanja sudske ili izvan sudske nagodbe u nepravomoćnim parničnim predmetima pokrenutim radi isplate sufinanciranja troškova najamnina za školske građevine po modelu javno-privatnog partnerstva na području Varaždinske županije ovog trenutka mi ako Vlada to ne plati bi bili prisiljeni, jednostavno moramo to učiniti, podnijeti kaznenu prijavu protiv odgovornih osoba za nesavjesno raspolaganje javnim novcem. Nažalost, odgovorna osoba u ovom trenutku bi bio ministar Fuks, koji sa tim nema apsolutno ništa, a ona osoba koja je zaista odgovorna, to je prethodna ministrica i ministri prije nje, ne bi bili odgovorni jer je zadnja odluka Vrhovnog suda koja je potpuno rekla da nikakav pravni osnov ne postoji da se to ne plati, došla u trenutku kad Divjakica više nije bila ministar. Dakle, odgovorna osoba ne bi odgovarala, a odgovarao bi ministar Fuchs. Upravo zato naš predlog je bio da za buduće zatezne kamate, za ono što nam tek trebaju isplatiti, ne tužimo i da prihvatimo da nam isplate preostala sredstva bez zateznih kamata. Skupština se s tim složila.